Većina ljudi iz Pušćina me zna, a za one koji me ne znaju, ja sam Petar Horvat, imam 38 godina, diplomirani ekonomist, poduzetnik, suprug i otac troje djece. Prošle godine CV Letina mi je predložio da se kandidiram za VMO, za Vijeće mjesnog odbora Pušćine, i pošto me opće korisni projekti za Pušćine zanimaju, ja sam se uključio. Od onda smo kao Vijeće mjesnog odbora imali nekoliko konstruktivnih sastanaka, iznosili ideje što bi bilo dobro da se u Pušćinama napravi, sve to skupa zapisali i poslali u općinu. No ubrzo sam shvatio da mi kao VMO Pušćine ne određujemo što će se u Pušćinama događati, već to određuju vijećnici koji sjede u općinskom vijeću. Ako pogledate saziv općinskog vijeća, danas u općinskom vijeću ne sjedi nitko iz Pušćina i nitko se ne zalaže za naše potrebe i naše želje. Imamo prilike na ovim izborima glasati za liste na kojima se nalaze ljudi iz Pušćina i koji će se zalagati za naše selo. Izađite na izbore.